Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Draga braći i sestre, kako rekoh, crkva danas slavi svetog Dominika, velikoga sveca, poznatog u cijelome svijetu. Dominikanski i Franjevački red su povezani, imaju nekako iste početke, to su dva prosjačka reda, dugo vremena, možda i dva najveća i najznačajnija reda u cijeloj crkvi. U oba reda veoma važno mjesto zauzima Blažena Djevica Marija. Po svetom Dominiku i Dominikancima je nastala molitva Zdravo Marije, koja se uobličila u molitvu krunice, da ne govorimo koliko je to važno. I evo kako se to danas ostvaruje u Međugorju, pa i u cijelome svijetu. Sveti Dominik je svoje bratstvo, svoj red nazvao redom propovjednika, zato što je tada bilo jako važno propovjedati, i to propovjedati onaj pravi crkveni nauk kako ga je Gospodin Isus ostavio svojoj crkvi. U to vrijeme, u 13. stoljeću, pojavile su se krive nauke, kriva naučavanja, Katara, Albigenza, koji su potpuno krivo tumačili antropologiju, nauku o čovjeku, da je tijelo od zla, da nije dobro, da sve treba izbjegavati, da se ne smije ženiti. I brzo se proširila ta kriva nauka, zato što su ti Katari, Valdenzi, Albigenzi živjeli ovako strogim životom. Može biti da su iz početka imali dobre namjere, ali su otišli u krivom smjeru. Imali su nekakvog uspjeha, pa su privukli veliki broj ljudi, u stvari odveli ih na stramputicu. A sveti Dominik iz početka možda nije imao namjeru ići propovijedati, hoditi okolo, biti neprestano u pokretu. On je po naravi više bio usredotočen i okrenut svojoj nutrini. Po njegovoj prirodi bilo mu je svojstvenije da miruje, da moli, da obdržava molitvene časove, da meditira, da razmatra. Na taj način sudjeluje u životu svoga reda i crkve, ali ipak on je učinio ono što je osjetio da treba činiti. Treba ići propovijedati zdravi nauk, oslobađati ljude od krivoga nauka, od zablude koja vodi u krivom smjeru, u konačnici u katastrofu. I tako je sveti Dominik sa svojom braćom obratio i mnoge te krivovjerce, ali jednako i one kršćane koji su bili zalutali, vratio ih na pravi put. Zato danas slušamo čitanje druge poslanice svetog Pavla apostola Timoteju, koji zaklinje Timoteja da propovijeda riječ i da u tome bude uporan, bilo to zgodno ili nezgodno, i da čini sve samo da se propovijeda. Toliko je važno propovijedati. A kad se propovijeda, ako treba, onda mora i uvjeravati, mora i prijetiti ako treba, i zapovijedati isto tako, ali strpljivo i s poukom. Prva zadaća crkve je propovijedanje ili navještanje evanđelja. Isus je svoje apostole poslao po cijelome svijetu i rekao: idite, propovijedajte evanđelje po cijelome svijetu, sve do na kraj svijeta. Crkva radi mnoge druge stvari. Važan je i Caritas,
Važno je proučavanje teologije i znanost je važna. Važno je imati katoličke škole i vrtiće i sveučilišta, fakultete. Ali prvo mjesto, prvi zadatak crkve jest navještanje ili propovjedanje evanđelja. U evanđelju današnjem slušamo kako Gospodin kaže svojim učenicima: vi ste sol zemlje i svjetlo svijeta. Vjerujem da svatko od nas ima iskustvo u životu kad mu je netko rekao neku riječ, rečenicu koja mu je bila jako važna u tom trenutku i možda promijenila cijeli život. Neke riječi netko nam treba reći. Riječi imaju snagu. One pokreću naš um, našu volju i spoznaju. Da nam netko nije rekao neke riječi, mi bismo ostali prikraćeni i nikad ne bismo shvatili neke važne stvari u životu. Isus kaže: vi ste sol zemlje, to kaže svojim učenicima i svima nama. I vi ste svjetlo svijeta. Ne kaže: vi trebate biti, mogli biste biti, morate biti, pokušajte biti. Nego kaže: vi ste, jeste već sada. Ako to niste znali, evo sad da znate. Vi ste oni koji svijetle, vi ste oni koji griju, vi ste oni koji rasvjetljavaju, vi ste oni koji čine stvari, prirodu i život jasnijim, kao svjetlo. Vi ste oni koji štite, kao sol. Vi ste oni koji daju čvrstoću, kao sol. Vi ste oni koji tope led, kao što to sol čini. Vi ste oni koji čuvaju, kao sol. Vi ste oni koji daju da traje ono što je dobro, kao što sol to čini. Vi ste oni koji produljujete rok dobrim stvarima, kao što je hrana, to sol čini. Vi ste oni koji daju da se voda ne pokvari, da ne postane močvara. Vi ste jako važni, kaže Isus nama, jako ste važni za život svijeta, kao sol. Vi dajete ukus društvu, spašavate od bljutavosti, od dosade, od kvarenja, kao sol. Vi ste prijeko potrebni, bez vas se ne može, kao što se bez soli ne može. Vi ste oni koji ste spremni nestati i rastopiti se, kao sol, radi viših ciljeva i motiva. Vi ste oni koji ste spremni biti nevidljivi, a djelatni, kao sol. Vi rasvjetljujete tamu, kao svjetlo, dajete ugodnu ljudsku toplinu. Vi nam osvjetljujete putove. S vama možemo i po noći, jer se vidi. S vama se ne bojimo ići po noći, jer ste svjetlo. Vi otkrivate skriveno, jer ste svjetlo. Vi nam pokazujete razliku između sjena i stvarnosti i tako nas oslobađate straha, jer ste svjetlo. Vi svjetlite i lijepo je biti s vama, nenametljivi ste i opušteni kao svjetlo. Vi dajete život kao što ga svjetlo daje. Zbog vas vidimo ljepotu drugih stvari
bića i stvorenja, zato jer ste svjetlo. Zbog vas se ne bojimo mraka, zbog vas bolje vidimo sebe. Zbog vas više znamo o tami i znamo da ona nije važna, svjetlo je važno. Kao da Gospodin te riječi govori nama. U dnevniku jedne djevojčice piše: moj tata kaže da sam izvanredna i prekrasna. Pitam se, je li to zaista istina da sam ja takva? Da bi bila izvanredna i prekrasna, Sara kaže da treba imati najljepšu dugu kosu kao što je ona ima. Ja je nemam. Ivan kaže da treba imati bijele i savršene zube kao što su njegovi. Ja ih nemam. Josipa kaže da se ne smije imati pjege na licu. Ja ih imam. Marko kaže da treba biti najpametniji u razredu. A ja znam da to nisam. Laura kaže da treba stanovati u luksuznom dijelu grada. Ja to nemam. Samantha kaže da treba imati savršenu obitelj. Ja je nemam. Ali svake večeri kad idem u krevet, tata me snažno zagrli govoreći: ti si izvanredna i prekrasna i ja te volim. Vidi se da tata zna nešto o meni što moji prijatelji ne znaju. Bog zna nešto o nama što drugi ne znaju, što ni mi sami nekad ne znamo. I Bog snažno grli svakoga od nas u svakom trenutku i kaže: ti si izvanredna i prekrasna i ja te volim. Bog zna o tebi nešto što drugi ne znaju. Bog ima oči i vidi. Noa je našao milost u očima Gospodnjim. I ti si našao, i ti si našla milost u očima Gospodnjim. Gospa je na poseban način našla milost u očima Gospodnjim. Dao Bog da ova istina o nama, da smo našli milost u očima Gospodnjim, da smo sol zemlje i svjetlo svijeta, da to nekako djelatno djeluje, čini, radi, doprinosi u današnjem svijetu. Znali mi to ili ne, primjećivali mi to ili ne, svaćali mi na koji način se to događalo ili ne svaćali, Bog nam kaže: vi ste sol zemlje i svjetlo svijeta. Amen.